Kada ovako pripremim sjeme peršuna prije sijanja, moj vrt svaki put buja. U čašu ulijem mlaku vodu. Zatim stavim jednu kašikicu sjemenki peršuna u čašu. Promiješati ću i ostavit ću sjeme da odstoji 24 sata. Nakon 24 sata stajanja u vodi, procijedit ću sjeme peršuna. Ovaj postupak omekšava vanjsku opnu sjemenke i ubrzava klijanje. Nakon toga, uzmite 3 kore od banana. Isjeckajte ih na sitne trakice. Poslije ubacite u duboku posudu da ih možete samljeti i pretvoriti u finu pastu. Dodajte malo vode da pasta dobije bolju konzistenciju. Pasta od kora banana služit će kao odlično hranjivo za sjemenke peršuna, sadrži mnogo kalijuma i ostalih minerala bitnih za uravnotežen rast i bujanje biljaka peršuna. Sada dodajte natopljene sjemenke peršuna u banana pastu i sve dobro izmiješajte. Ovako sjedinjena smjesa obezbjedit će ravnomjeran rast, pasta će dati hranjivo, a biljke će rasti jako brzo i bit će super otporne. Sjedinjenu smjesu ćemo dodati u slastičarsku vrećicu i iz nje ćemo lagano saditi u zemlju. Ukoliko nemate ovu vrećicu, može vam poslužiti i obična plastična vrećica, koju na dnu samo malo zarežete. Prije sadnje napišite nam u komentaru odakle nas pratite i gledate i kako ste zadovoljni dosadašnjim videozapisima na kanalu, i zapratite kanal ako to još niste uradili. A sada krenimo u vrt. Prstima lagano u zemlji napravite brazdu dubine oko 1 cm. Razmak između brazda neka bude od 20 do 30 cm. Polako istisnite smjesu u brazdu. Peršun često pregusto niče jer su sjemenke sitne. Kada se raspored kontrolira, nema prorjeđivanja. Kada sve pripremimo ovako, lako je posaditi, a rezultati su odlični. Sada je spremno za zagrtanje sa tankim slojem zemlje. Zemlju ću posipati u tankom sloju.
Dovoljno je samo prekriti smjesu i sjemenke sa tankim slojem zemlje. Sjeme peršuna zalijevam običnom vodom. Zalijevam tlo tako da bude samo vlažno. Sjeme peršuna ne voli blato. Ako vam se sviđa ovaj video, ostavite komentar i like, javite na koji način ste vi posadili vaš peršun. Hvala na gledanju, dragi vrtlari. Ostajte zdravo.